Kad dijete dođe na svijet, onda ne zna jezika, ni jednog, ni nekog stranog, ni materinjeg jezika. I onda roditelji, kada se majka, to zovemo majčinim materinim jezikom, počinje govoriti sa djetetom. I malo pomalo dođe vrijeme da dijete samo počne riječ po riječ, malu rečenicu i nauči jezik. I kad nauči jezik, onda krene u školu. I onda će u školi jezik kojim već govori učiti malo dublje, strukturu, gramatiku, kako se to može drukčije kazati, kako se može napisati. Učit će jezik koji ga već zna. I to nije malo, to je jako važno, zato mi hoćemo da djeca idu u školu. Nešto je slično sa evanđeljem. Ovaj tekst koji smo mi čuli smo ga. Naučili smo ga kao što dijete nauči materinji jezik. Ali on govori više i on ima strukturu koju kad pođemo u školu, a nadam se da smo došli u školu, možemo bolje otkriti jer nas više nauči. Marko je evanđelist koji je vrlo zanimljiv jer je prvi, najstariji i iznimno jednostavan. Piše jednostavnim jezikom. Ali taj jednostavni jezik skriva puno važnih stvari za nas. Mi smo večeras čuli drugi dio 5. poglavlja, a sinoć smo čuli prvi dio. To su 3 različite priče koje stanu u jedno poglavlje. 4. je bilo poglavlje u kojem je Isus poučavao one slušatelje u prispodobama. Marko hoće najprije da kaže, osim ovog što ste vi čuli, to vam ispod dole odgovara na 2 velika pitanja. Tko je Bog i tko si ti? Kako? Jednostavno, kao što dijete slušajući jezik nauči jezik, tako mi, susrećući ove tekstove, učimo tko je Bog i tko smo mi. Prvo što Marko kaže, mi smo ljudi željni znanja. Mi stalno hoćemo znati. Mi ne možemo da ne tražimo što ima nova, što se događa. Mi moramo saznati kako stoje stvari u svijetu. Mi hoćemo razumjeti, nama je to jako važno. A onda Marko kaže, ako ti ne odabereš sebi učitelja, on će ti se nametnuti. I zato on kaže, ovi su slušali učitelja jer su htjeli njega slušati za razliku od drugih. Tako je s nama. Tko ne izabere njega, nametnut će mu se neki portal, neka stranka, neka ideologija, neki prijatelj i on će svoju naravnu čežnju za znanjem puniti otrovom, lošim znanjem. To je prvo što nas Marko uči. I uči nas kako gleda svijet. To je škola u prispodobama. Onda na koncu 4. poglavlja ona scena o prelasku s jedne strane na drugu morem po noći za oluje i njihovo završno učeničko pitanje tko je ovaj da su mu poslušni i more i vjetar. Kaže Marko, to vam je prva naznaka i prvi odgovor na pitanje tko smo mi. Ne samo tko je on, nego tko smo mi. Prvi odgovor je mi smo biće koje ima odnos sa svijetom. Olujom, zemljom, morem, ribom. Mi jedemo, mi dišemo, mi pijemo, mi izlazimo u šetnju, mi gradimo kuće. Imamo odnos sa zemljom, sa svijetom, sa materijom. I to je iznimno važno. I u tom otkrivamo tko je on. Ima ljudi kojima je za odgovor na pitanje tko je Bog najvažnije otići u prirodu. Jer oni kad se susretnu s prirodom, njima se otvaraju oči. I kažu, mora biti čudesan stvoritelj koji je stvorio takvo nešto. Jer njima priroda govori ne samo o sebi, nego i onom tko ju je stvorio. I zato pitanje tko je taj,
se krije iza onoga tko opaža što se događa u prirodi, što se događa u svijetu. Kako smo stvoreni tako da nađemo dobre odgovore na svoju glad. Kakav je to svijet u kojem ima sjajnih odgovora na našu žeđ. Kako to da me boravak u maslinama u prirodi liječi? Kako to? Šta je to? To je zato, kaže Marko, jer smo mi bića koja imamo temeljni odnos sa svijetom. Tko taj odnos nije izgradio, tko ne zna otići u prirodu, tko se ne zna radovati onom što donosi ona, nešto mu krupno nedostaje. Onda nas je sinoć učio da ne samo tog odnosa sa prirodom, nego, kaže li, imate važne odnose jedni s drugima, sa mjestom i ljudima kojima dijelite isto mjesto, isti grad, istu državu, isti jezik, istu naciju. I tu se događa svašta. Imate prijatelje, ali imate i nasilje, agresiju, ima svašta. Znači, mi smo bića, kaže Marko, koja imamo važni odnos sa drugim ljudima. Zato moramo govoriti jezik, zato se moramo družiti, zato moramo naučiti kako ophoditi s drugima, kako ne ranjavati se. A onda u tom odnosu prema drugima večeras, kaže, ima jedan specijalni odnos. Jedan vrlo važni odnos za svakoga od nas koji je iznimno poseban, a to je odnos sa ocem i majkom, s roditeljima. Večeras smo čuli ovaj čudesni tekst u kojem susrećemo jednog oca, znamo mu ime, zove se Jair, ima kći koja je tek počela živjeti, 12 godina joj je i ne može, na koncu je života. I otac u svojoj muci zna da joj ne može pomoći, traži pomoć i naže učitelja i kaže mu, dođi, pomozi mi, stavi ruke na nju da mi ozdravi, da mi ne umre. I mi znamo kako on naziva svoju kćer, kaže, kćerkica mi je na umoru. Čujete tu nježnost oca, kćerkica, moja mala kći, moje malo dijete, moje dijete koje mi je sve, dođi i stavi ruku na nju. I Marko će napraviti vrlo poseban tekst, pa će onda kad Isus krene ubaciti drugu priču, jedne druge žene koja za razliku od ove 12-godišnje ima 12 godina iza sebe bolest, pa će presjeći tu priču, pa će je nastaviti kad ova završi. Mi ćemo se vratiti na tu drugu ženu, da odemo sa Jairom kući, s Isusom. Malo prije nego li će Isus doći u kuću, dođoše Jairovi, kažu, nemoj mučiti učitelja, kći ti je umrla. I onda čujemo dvije kratke rečenice Isusove u kojima mi slutimo da on zna puno više nego li Jairi, nego li njegovi. Kaže im, ne boj se, samo vjeruj. I sad kad od Marka naučimo jezik kojim nas on uči važne stvari u životu, onda naučimo da Bog kad govori vrlo kratke, sažete, ali važne rečenice. Pa u ovoj rečenici, u ove dvije rečenice kratke, ne boj se, samo vjeruj, mi znamo koji je problem koji muči Jaira i mi znamo koje je rješenje. To je tako dobro napisano. Ako mu Isus kaže ne boj se, znači Jair je izmučen strahom. Ako mu kaže samo vjeruj, mi znamo on je izmučen nepovjerenjem. I sad iz toga možemo vidjeti kakav je odnos bio Jaira i njegove kćeri. Kakav je to odnos sa svojom kćeri ako se bojiš za nju, ako te stalno strah, ako iz straha ne smiješ je pustiti da bude sama, da raste, da bude slobodna, da iziđe vane, ako iz straha moraš stalno znati gdje je, ako iz straha moraš pratiti što se događa, s kim hoda, kako misli. Kako je odrastati u blizini čovjeka koji je ispunjen strahom? Kaže, ovaj tekst teško. Ne može više živjeti.
Kako je odrastati uz oca koji nema povjerenja u tebe? Iz najboljih nakana, jer te voli, jer ti hoće sve najbolje, ali nema povjerenja da ti možeš sama, da ćeš ti nešto napraviti, pa iz straha i nepovjerenja uguši dijete. I onda, kaže Marko, pazite kako mu to Isus kaže. Nije on došao kao što mi odavde znamo dijeliti lekcije, pa dignemo prst, ti tako to ne smiješ raditi, ti moraš ovako, dociramo. Nećete naći takav ton kod Isusa. Samo mu ukazuje, ti si sposoban imati život bez straha. I ti si sposoban svoje nepovjerenje promijeniti u povjerenje. Kako? Pa napravio je prvi korak. I to je ono što Marko hoće da naučimo. Između oca i kćeri, kad vlada strah i nepovjerenje u očevu, nema dobrog rješenja, ne dođe li treći između njih. Ne pozove li Jair, otac Boga između njih. Kaže Marko, vi ste bića koja imate važne odnose s drugim ljudima, ali ti će vas odnosi uništiti, ne pozovete li Boga u njih. Ugušit ćete se između sebe strahom, nametanjem, nepovjerenjem, izmučit ćete se. Naučite da je u svaki odnos, kao i onaj u prirodi, važno pozvati učitelja da on smiri i dođe utiha. Tako je u naše ljudske odnose u kojima smo nesposobni dati drugima da budu slobodni, važno pozvati učitelja. To je Jair napravio i on će mu doći i njegovo dijete koje su već proglasili mrtvim neće biti mrtvo, jer je Jairu pomogao da bez straha opaža svoju kćer, jer je Jairu pomogao da nepovjerenje promijeni u povjerenje. I da će doći, to je najčudesnije što je Luka napravio ovdje, doći u kuću i onda je ostao na aramejskom, kako je to Isus rekao, talita kum, što znači djevojko, kažem ti ustani. Da se vratite na početak gdje otac kaže moja kćerkica, a Isus kaže djevojko. Kome da vjerujemo? Je li ona još dijete malo koje treba svu zaštitu očevu ili je ona zrela za početak svoga vlastitog života? Kome da vjerujemo? Ocu koji je 12 godina bio s njome i koju najbolje poznaje i toliko je poznaje da je ona ugušena, ili ovom koji dolazi odozgo i zna. Puno je očeva koji nisu opazili kad njihove kćerkice postanu djevojke. Puno je očeva koji ne opažaju što se s njima najvažnije događa. A ako hoćete to naučiti, zovnite učitelja u svoje odnose da vam se otvore oči za ono što stvarno jest. I još im daje jednu važnu uputu, a to je kad se dijete vratilo u život, dajte joj jesti i kaže nemojte da netko sazna o ovome. Zašto? Zašto im zabranjuje govoriti? Se on boji da bi on došao u javnost? Ili to radi zbog sebe? Mi znamo da je Isus došao zbog nas, ne zbog sebe, i da ono što radi, radi zbog drugih. I to što kaže, govori ocu zbog njega i majci zbog nje. A to je važno za naš život, jer mi živimo u vremenu u kojem smo izgubili ravnotežu, odnosno na takvo nešto. To je kad Bog dođe snažno u tvoj život. Nije najvažnije ići brbljati o tome. Mi živimo u vremenu u kojem je vrlo popularno svjedočiti. Tko god ima neki susret s Bogom, taman da mu je namignuo s neke slike, taman da se neka svijeća ugasila, idemo svjedočiti. Čekaj, stani. Najprije trebaš znaš šutjeti. Tko ne zna šutjeti, ne može dobro svjedočiti. A ne može dobro svjedočiti tko nije naučio da u šutnji mu se dogodi da sazori to što mu je Bog dao. Da dođe pravo vrijeme za svjedočenje. Svjedočenje prije vremena je kao da ste naučili tek pisati, a hoćete objaviti roman. Ne ide. Treba vremena. To govorim zato
da malo imamo neku vrstu odmaka od prebrzih, prenaglih svjedočenja koja se ponekad pretvore u brbljanje bez temelja. To je važna škola ovdje. Da se vratimo na ovu ženu koja je 12 godina krvarila, se zove hemoragija. Njezino krvarenje nije prestajalo. To redovito prestane za par dana kod žene, ali njoj ne prestaje 12 godina i to je muka kod te žene ne samo zdravstvena, nego i religiozna, jer ona nečista žena i to što znači nečista u židovstvu, to je krupno pitanje, ti nečist ne možeš biti s drugima, ne smiješ ih dodirivati. Ako hoćete znati što to znači, otiđite u Stari Zavjet, pogledajte što je sve zabranjeno dodirivati, kad je sve zabranjeno, kome je zabranjeno, kako se čistiš da možeš doći. To je cijeli jedan sustav u kojem se nije lako kretati. A ovdje imate nešto čudesno u židovskom svijetu. Ta žena koja nikog ne smije dodirnuti jer je neprestano nečista, baš će to napraviti. I to potajno, da je nitko ne bi vidio, s leđa. Slučajno, jer u sebi ima povjerenja, sve sam prošla, liječnici ne mogu ništa, ali ja vjerujem ako njegove haljine dotaknem, meni će se promijeniti. I to se dogodi. I to Isus opazi. I hoće razgovarati s njome. I ona je prepadnuta i ona misli da će sad sve biti gotovo, će se vratiti natrag. A on je ohrabri i kaže, vjera te tvoja spasila. U ovom kratkom tekstu imate jednu neobičnu, važnu, malu, gotovo neprimjetnu scenu da jedna žena čini nešto što ne smije i da je to nama ljudima iznimno važno. Jer mi smo ljudi koji možemo živjeti samo ako imamo kontakt, dodir s drugima. One koje kažnjavamo zatvorimo u zatvor i nema dodira. Nama je dodir životno važan. I o tom bi se dalo puno duže i puno, preciznije govoriti. Ja vas neću zavlačiti večeras, ali hoću da naučimo iz ovoga što nas Marko uči. Vi ste bića koja imate odnos ne samo s prirodom, ne samo s drugima i specifično s roditeljima, nego i sa sobom samima. To je ova žena koja je sama razderana iznutra između svoje želje da ozdravi i svoje bolesti. I kad je ozdravila? Kad je u svoj odnos sa sobom samom dozvala učitelja, dotakla ga, dovukla ga unutra. To je nama isto važno, jer mi danas gubimo sposobnost gradnjenja dobrog odnosa sa sobom samim. Sve smo prebacili u izvanjsko, u selfije, u fotografije samih sebe, ali taj odnos sa samim sobom je najdublji ako ja unutra sam u odnosu s Bogom. Probajte, umjesto da se bavimo sobom, pričamo o sebi, ja, pa ja, pokušaj voditi unutarnji dijalog sa učiteljem i vidješ koliko te to dublje vodi. Jer jednom postaje nam jasno, mi smo bića od odnosa. Odnos sa svijetom, odnos s drugim ljudima, odnos sa samim sobom, ta tri horizontalna odnosa i jedan vrlo poseban za kojega smo sposobni, a to je odnos s Bogom koji ide u visinu i u dubinu i koji se tiče svakog drugog odnosa. Pa onda kad ja u svoj odnos sa prirodom uvedem Boga, to nije samo priroda, to je stvorenje Božje. Pa kad ja u odnos sa drugim ljudima uvedem Boga, to nisu samo susjedi koji su ovakvi ili onakvi, to su djeca Božja. Pa kad ja u odnos sa samim sobom uvedem Boga, to nisam samo ja, nego ja stojim pred njim kao svojim stvoriteljem. I tu opažamo razliku ljudi koji se odvaže na ovaj odnos sa Bogom i onih koji to ne znaju, koji kažu da su nemuzikalni, da nemaju sluha za Boga, kojima to ne treba. Odnos s Bogom sve produbi i sve uzvisi i sve nam bude važno. I zato je ovaj jednostavni Markov jezik golema škola u kojoj učimo opažati male stvari, a kroz njih se probije čudesno svjetlo Božje blizine.
To vam je Marko. Pogledajte 4. i 5. poglavlje. Prolistajte ga i vidjet ćete kako Marko nama jednim suptilnim jezikom govori tko smo mi i tko je onaj koji nas uči tko smo mi. Evo dao Bog da večerašnji susret s njime za nas bude produbljenje otkrića tko je on i tko smo mi. Amen.